postoje određene teme koje povezuju u pogledu nadležnosti predsjednika Republike i vlade. Jedna od tih tema je sukladno Zakonu o obrani i Vijeću za obranu koje sazivamo zajednički. Imamo temu koju je potrebno raspraviti. Dakle, Vijeće za obranu nije tijelo koje odlučuje, to je tijelo koje sudjeluje na određeni način u tom procesu. Mi smo odradili taj sastanak na temu višenamjenskih borbenih aviona i to je jedina tema o kojoj se danas raspravljalo, ništa drugo nije bio predmet razgovora. A zašto predsjednikov dio stola nije nosio maske? Jeste pričali o tome, smo vidjeli da vaš dio stola je. Ne znam. Može jedno vezano za nabavu aviona, u tijeku cijelog tog postupka, da li na vas kao predsjednika vlade, koji treba donijeti odluku, je francuska ili američka strana vršila neki pritisak da se kupu avioni? Nema pritiska. To se ne radi? Nema pritiska. Ok. Još samo, oprostite, ministar Banožić je dao naznačiti 28. da bi se donijela odluka, to je dan oružanih snaga, da li je to točno i predsjednik Republike danas je komentirao kako 28. je dan oružanih snaga, da bi volio da se zajednički vijenac položi i onda kaže da se sad opet između vašeg ureda i njegovoga dogovara, da opet nije siguran hoće li biti jedan vijenac, dva ili tri. Tako ne, nema vijenaca zajedničkog. Ili ruža. To smo apsolvirali. Do danjega. Do kraja mandata, to smo apsolvirali. Svako aha, će polagati svoj vijenac. A samo ćete se temeljem Ustava zajednički surađivati. Pitate me za vijenac, nisam znao da je to danas tema, niti smo o tome razgovarali. Dan oružanih snaga je dan. To smo donijeli, nije važno koji dan, da li donijeli su principijelnu odluku, svako polaže svoj vijenac i gotovo to više. Ne moramo o tome više niti divaniti. Što se toga tiče, to je pase. Svi će podavati počast na svoj način sa svojim vijencem. Niti je to bilo prije praksa uvijek, niti je to bilo praksa tijekom ovog mandata, niti to nešto